Za javne potrebe u sportu Krapinsko-zagorska županija za 2024. godinu osigurala je 243.090 eura koji su namijenjeni sportskoj zajednici i županijskom školskom sportskom savezu. Zajednica je za svoje programe dobila 190.000 eura, dok je školskom savezu pripalo 53.090 eura. Programom je uglavnom obuhvaćeno financiranje osnovnih uvjeta za sport i rekreaciju, aktivnosti članica zajednice, znači neke tekuće aktivnosti, sportska natjecanja, sportske manifestacije, troškovi rada zajednice te potpora naše županije sportašima za postignute značajne rezultate, ali kao nabava opreme i organizacija prijevoza. Športska zajednica naše županije u svom sastavu ima 151 udrugu u okviru koje djeluje nešto malo manje od 5000 sportaša u sustavu natjecanja i nešto malo manje od 2000 rekreativaca, znači ukupno oko 6900 sportaša i sportašica kroz razne sportove. A što se tiče našeg županijskog školskog sportskog saveza, važno je napomenuti da oni imaju jednu vrlo veliku lepezu različitih aktivnosti. To su prije svega organiziranje i provođenje školskih natjecanja i prvenstava u različitim sportovima, ali i programe univerzalne sportske škole, vježbaonice, programe škole plivanja, različite programe koji potiču zdrave stilove života, Vrtim zdravi film, potiču volonterstvo, imaju jednu izuzetno vrijednu, možda nespecifičnu aktivnost, a taj je fotograf novinar koji popularizira školski sport među učenicima. U svakom slučaju i jedna i druga asocijacija i savezi, športski savezi na području naše županije vrlo aktivno i marljivo cijele godine rade i iskrene čestitke svima koji vode ove udruge, ali naravno svim sportašima i sportašicama koji kroz godinu nas uveseljavaju svojim sportskim rezultatima i posebno naravno zahvala i rekreativcima koji promiču zdrave stilove života. Od prije 5 ili 6 godina mi smo rasli sa budžetom od 40%, znači sad smo na 190.000 eura. Pa stoga evo nadam se da će iz godine u godinu sredstva za sport koja nisu dostatna nikad, jer znamo i sami da u kakvom stanju prije svega klubovi rade, to je prije svega, evo ja dolazim iz nogometa, mora se početi na entuzijazmu u sportu i evo prije svega zahvaljujem se županu kao i bivšem sportašu, evo sam je rekao to, da prije svega se brine za sport i sve ono što je potrebno da bi sport mogao funkcionirati, to je prije svega infrastruktura, znam da se ulaže puno školske dvorane, sagradili smo mi novo igralište, nogometno s umjetnom travom, moramo, bez infrastrukture nema sigurno i razvoja sporta, a prije svega i naše djece koja su budućnost ovog sporta, ali evo nadam se da ćemo svi skupa, uključujući evo županije koje nas suportiraju, svi koji rade u sportu, doprinijeti svojim energijom, svojim nekim znanjima, da prije svega osiguramo normalne uvjete i normalne trenere i sve skupo što je potrebno da bi sport išao naprijed. Mi se naime trudimo kroz školski sport djecu usmjeriti da žive taj sport i da usvoje nekakve zdrave navike življenja kako bi danas sutra bili uspješniji i zdraviji, ne bi imali problema sa zdravljem i da ostvarimo one svoje ovoga snove koje učenici žele. Dakle, kroz projekt školskih natjecanja osnovnih i srednjih škola nam sudjeluje 3.500 učenika u županiji. Kroz projekt univerzalne sportske škole, kroz 17 škola okupljamo 330 učenika. Vježbaonica, 17 škola, sve ukupno 350 učenika. Projekt Vrti zdravi film, u kojem djecu osvješćujemo o zdravoj prehrani i važnosti zdrave prehrane, nam provodi 16 škola, okuplja ukupno 500 učenika. Projekt obuka neplivača, kroz Hrvatska pliva projekt, okuplja 700 djece. Djecu u 3. i 4. razredu učimo, gdje mi je kolegica neophodno, što je neophodno ovoga, dakle, da usvoje nekakve osnovne plivačke vještine, tako da tada sutra budu dobri plivači. Kroz fotograf, novinar i volontiranje nam sudjeluje 19 škola, sve ukupno 400 učenika. Sve skupa sumarno, to iznosi nekakvih 7000 učenika. Tako da, eto, ja smatram da radimo jako dobre stvari u tom savezu. Župan Krapinsko-zagorske županije pohvalio je rad oba saveza koja se brinu da njihovi žitelji odrastaju u sportskom duhu koji doprinosi mnogim pozitivnim utjecajima na zdravlje. Napraviti takve programe koje su primamljive djeci, da ih izvuče iz tog
svijeta, novih tehnologija i da izađu na sportska borilišta, da treninzima sa jednom disciplinom koji svaki sport donosi, vjerom u sebe, razvijanje sportskog duha, timskog rada ima, je nenadoknadivo. I iz tog aspekta to što momentalno Županijski školski sportski savez radi je jedna izuzetno bitna stvar koja je iznad onog samog sporta, nego je ona izuzetno bitna za kompletno stvaranje navika zdravih u društvu, jer pretpostavka je da neko ako se kao dijete bavi nekim sportom, da će poslije kao odrasli čovjek ostati aktivan, barem kao rekreativac, ne moraju i ne mogu biti svi vrhunski sportaši. Što se tiče sportske zajednice Krapinsko-zagorske županije, imali smo prije 2-3 tjedna proglašenje sportaša, sportašice godine, najmlađih, mladih, nada sportaša koje ne igraju u zagorskim klubovima, najboljih muških i ženskih timova, i sjediti za stolom i zapravo ne možete vjerovati kolika je široka lepeza sportova kojim se bave Zagorke i Zagorci i koje sve fantastične rezultate postižu. Sjedite tamo sa evropskim prvacima, svjetskim prvacima, pobjednicima svjetskog kupa, evropskog kupa, prvacima Hrvatske u nekoliko disciplina, i to vas jednostavno mora činiti ponosnim na to što rade naši sportaši. U nekim sportovima ne baš u idealnim uvjetima, ali sa jednim nevjerojatnim entuzijazmom, jednom predanošću, treningu, ozbiljnošću i tome, nadmašuju, rekao bi, neke velike centre u Hrvatskoj. Osim izravnog financiranja, Krapinsko-zagorska županija mnogo ulaže u izgradnju sportske infrastrukture, pa se tako u nadolazećem razdoblju očekuje izgradnja još 9 školskih sportskih dvorana, nakon čega se klubovi više ne bi toliko trebali boriti za sat više u dvorani, istaknuo je župan za kraj.